U Umagu je sinoć otvoren jubilarni 10. Zlatni lav, međunarodni festival komornog kazališta. Do 4. srpnja bit će izvedeno 10 kazališnih predstava koji se natječu za glavnu nagradu. U 10 godina Zlatni lav je iz festivala malih kazališnih formi prerastao u festival mnogo većih dimenzija. Na njemu su sudjelovale sve kazališne kuće koje djeluju u Hrvatskoj, Sloveniji, ali i mnoga kazališta iz regije. Ovo je festival na granici koji zaista pruža ruke našim najbližim susjedima i apelira svake godine i ponovo za novi susret i novi dijalog koji vode kazališta arci na sceni ovoga kazališta.